Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas govorimo o jednom od najvažnijih temelja svakog društva, a to su ljudska prava i prava djeteta. Kako su ona definirana, zašto su važna i kako se štite, reći će nam naša današnja gošća Mija. Mija, dobrodošla. Hvala na pozivu. Da, slažem se, tema je iznimno važna. Ljudska prava su zaista temelj svakog društva, posebice prava djece za koje moramo posebno brinuti i posebno ih zaštititi. Počnimo onda od ljudskih prava. Što su ona i gdje su zapisana? Ljudska prava su temeljna prava svakog pojedinca, neovisno o njegovoj boji kože, o spolu, o rasi, o vjeri ili o nacionalnoj pripadnosti. Postoje različite sfere ljudskih prava, tako da imamo građanska prava, imamo politička prava, ekonomska prava, socijalna i kulturna prava. Sva ova prava navedena su u Općoj deklaraciji o ljudskim pravima koje je donijela Opća skupština Ujedinjenih naroda 10. prosinca 1948. godine. Mija, možeš li nam reći što je s pravima djece? Odnosno, jesu li i ona dio ljudskih prava? Prvi važan međunarodni dokument kojim se isključivo štite prava djeteta je Opća deklaracija o pravima djeteta koju je donijela Opća skupština Ujedinjenih naroda, a ključni dokument je Konvencija o pravima djeteta koja je donesena 1989. godine. Dakle, Konvencija o pravima djeteta ima snagu zakona. Tako je, sve države potpisnice dužne su poštovati pravila koja su propisana u konvenciji i štititi dobrobit i prava djeteta. Hvala ti, Mija. Možeš li nam pojasniti kako su ta prava grupirana? Naravno, u Konvenciji o pravima djeteta ona su grupirana u 4 velike grupe. To su pravo preživljavanja, zaštitna prava, razvojna prava i pravo sudjelovanja. Znači, nije dovoljno samo osigurati osnovne potrebe djeteta, već i moramo omogućiti da sudjeluju u društvu. Tako je, znači svi koji rade s djecom, od roditelja, skrbnika, učitelja, liječnika, svi oni moraju poštovati Konvenciju o pravima djeteta. A kako se ova prava obilježavaju kroz godinu? Imamo 2 važna datuma. Jedan je 10. prosinca, Dan ljudskih prava, kada je donešena Opća deklaracija o ljudskim pravima, i 20. studenog, Svjetski dan djece, kada je donesena i usvojena Konvencija o pravima djeteta. Odlično, hvala ti puno, Mija, na sudjelovanju u našem podcastu i dragi gledatelji, hvala vam na gledanju, a i slušanju. Vidimo se u idućoj epizodi.